kako siješ, tako žanješ. U Hrvatskoj je, nažalost, korupcija postala, nažalost, normalna stvar. Pa imate situaciju da je u prošlom mandatu, samo dok sam ja vodio opoziciju, 14 ministara otišlo zbog sumnje na korupciju, nakon toga HDZ je dalje dobio izbore. Da li će to biti slučaj i na sljedećim izborima, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, ljudi su pomalo otupili na tu korupciju. Činjenica je da apsolutna vlast kvari apsolutno. To je u ovom trenutku nešto što je u rukama HDZ-a i sve je više tih eksplicitnih dokaza o sukobu interesa, pogodovanju, nečemu što stalno izlazi na vidjelo i između ostalog je zahvaljujući vrijednom poslu istraživačkih novinara. Nadam se da će doći vrijeme u ovoj zemlji kad više nećemo morati raspravljati oko toga tko je pod istragom, tko je završio u zatvoru, tko je ukrao koliko novaca, nego kad ćemo se kao zemlja baviti normalnim temama i rješenjima za ljude koji jednostavno pokušavaju u ovoj zemlji prehraniti sebe i svoje obitelji. To je nešto što je ključan problem po meni u našoj zemlji. Evo sad.